zvanje. Dobar dan. Moj pozdrav na neke predsjedniče. Gospodine predsjedniče i članovi poštovane obitelji, pozdravljam vas srdačno u svetištu Majke Božje Bistričke na ulazu i vratima ovog drevnog svetišta. Ovo je svetište Majke Božje Bistričke, svetište Blaženog Alojzija Stepinca i papino svetište od novijeg vremena kad nam se posjetio i podario dar blaženstva Alojzija Stepinca. Vi ste predsjednik domovine Hrvatske i hrvatskog naroda. Vi ste predsjednik i svih hodočasnika koji dolaze u ovo svetište, koji već stoljećima dolaze u procesijama s molitvom, pjesmom, radošću, i Marija koja boravi ovdje u svetištu, ona sve to prati hodočasnike kroz njihovu povijest. Također i koji dolaze sa suzama, kajanjem, kalvarijom, s križem cijele jedne nacije. Pa želim danas vama i članovima vaše obitelji ugodan boravak i susret sa Majkom Božjom Bistričkom i u Mariji Bistrici i u susretu s nama koji vas ovdje radosno čekamo. Moj pozdrav. Dobro nam došli. Hvala lijepa. Došli smo drugog dolaska Svetog Oca u Hrvatsku i na obljetnicu proglašenja Stepinca, kardinala Stepinca blaženim, što je za hrvatski narod, ne samo za crkvu, nego hrvatski narod u cjelini i u domovini i u svijetu od jako velikog značenja. I time je Sveti Otac dao čak znati i hrvatskom narodu i svijetu da na Hrvatsku polaže posebnu pozornost, posebnu važnost i da Hrvatska ovo što je učinila za slobodu svoju, za slobodu katoličke crkve, da je od velikog i svjetskog značenja. I sa toga gledišta to je djelo svi u nas i sa velikim zadovoljstvom sam došao posjetiti. Hvala lijepo i rado vas primamo. Sada još misate, još je malo ljudima, pa sada završetak mislim. Da, tako da vi mogli možda otići na terasu, da se gore iz terase vidi malo taj prostor bude kalvarijski i sve ostalo, onda ćemo. A ovaj entitet je dobila i cijeli ovaj kompleks 1880. do 1982. jer je to cjelovita gradnja sa arkadama i ovim dvijema ovim kapelama, takozvani paviljoni, voleova gradnja. A župni dvor, jer nije se mogla onda rušiti, i ona je ostala krnja bazilika, dakle sa dvije lađe, jednom centralnom i jednom sporednom lađom, treće lađe nema. Tako se zove krnja bazilika. I kažu umjetnici, možda baš takva trebala i biti. Dakle, to je sve iz 18. stoljeća, ovaj dodatak, ova gradnja na temeljima stare crkve koja je bila pod imenom Svetoga Petra i Pavla. Kasnije, iz 14. stoljeća, da. Kasnije će ti zaštitnici biti i na pročelju crkve Sveti Petar i Pavao, a u 17. stoljeću, kada Hrvatski sabor daje novi oltar, postavlja nakon kuge i nakon stradanja u ovim dijelovima Zagorja veliki oltar i u centralno mjesto postavlja Majku Božju, a prvotni zaštitnici ponovno ostaju na oltaru kao znak davne povijesti i novije povijesti. Kakav je ovo kamen? Ovo je kamen domaće naše pećine, tu ispod Laza. Da, ljudi ga zovu maček kamen. Vrlo je dobar za gradnju jer je on tako lagan za obradu, a na kiši, vjetru, suncu on se spaja poput onih siga i stalaktita, tako da čvrsto stoji. Od njega su građene sve arkade naše, one su već stoji koliko godina stare, izgledaju kao da su danas građene, vrlo lijepe, tako da je to jedna sreća. Mi možemo zapravo i krenuti u crkvu jer je misa završena. Narod je unutra. Onda idemo na terasu, da, pa ćemo se onda svratiti.
Ovo sada uređenje i opločenje ovoga prostora koji je u novije vrijeme, 1993. godine, kada je osnovana društvo za odlog. Ovo je Samiće. Izgleda taj građan još za prvi kongres 1971. Marijanski. Dakle, ali on je 3 godine bila građana. Poslije smo još malo nadogradili, jer zato se spašavamo tako od niznih klizanja malo. A onda, što je bilo svako od velike nama pomoći i koristi. A onda evo izgradnja po projektu gospodina Zvonimira Krznarića i Marijana Hržića. Mi smo dakle predvidjeli taj zid lijevo i desno od oltara koji je doli ispod ovoga baldahina. Dakle, kao raširene ruke koje zakriljuju i okriljuju cijeli ovaj prostor, da mu daju smisao i da malo odijele staru Bistricu od ove nove sada, ovog novog crkve na otvorenom, a gradnja je tako u cigli da bude opet spojena sa svim krovima i crjepovima svoje pozadine, kako bi mogla onda dati svoj jedan tako lijepi pogled na ovaj prostor, pogotovo sa kalvarijske strane. Položaj prekrasan. Je. Da, tako kalvarijske postaje su, evo je prve 4 su kamene, to je još za vrijeme blagopokojnog Stepinca kada je bio nadbiskup Zagrebački. On je, dakle, iz Carrare naručio ove 4 postaje križnoga puta, one su tamo rađene, dakle, kararski mramor, a onda smo, dakle, on nije mogao, rat je završio i njegov put je dalje bio njegova drama života, pa smo tek 1977. počeli podizati ove u bronci i to je rad zagrebačkih akademaca Kruno Bošnjak, Josip Poljan, Ante Starčević, Stanko Jančić, Marija Ujević, Josip Orlić, dakle oni su se izredali na tim postajama križnoga puta. To je unikatna ljepota ovog Svetog Brijega, ujedno i crkvene umjetnosti, a i pristupačno je oku naroda kad se obavlja svoju pobožnost križnoga puta. Pater Tucci, kad je bio što je organizirao papine dolaske, rekao je, obišao je mislim 38 različitih svetišta sa Svetim Ocem, da ljepši prostor u životu nije vidio. Sad tako je, recimo, jedan sakralni događaj. Što je s one strane brda? Tamo je Karmel desno. Tamo je malo desno Karmel, a da. tamo su oni, ona udolina. Udolina i dalje, da, tamo su dalje polja, vinogradi. To su hrvatski vode radili, pa su bili osobito zahvalni što su ovako uredili lijepo taj sanitarni čvor. Zvonik smo u novije vrijeme obnovili, vratili smo stari cvijet kao što je nekada bilo nalazi i tako ljudi prepoznaju, pa smo vratili tu ljepotu prošle godine u pripremi za to da. Evo, to je to njegovo iz 1775. godine. To je sada u pretisku bilo u 2 dijela smo stavili, tako da bude i original i transkripcija današnjega. Tako da je to u 2 dijela. Je s jednom posvetom vama. Dakle, tu je stari lijepi jezik kajkavski i onda stavljeno je na današnju verziju. Hvala lijepa. Neka to resi vašu knjižnicu, tako i neka to bude jedan kinč. I hvala vam lijepo. Vi stvarate novu povijest hrvatskog naroda
koji vam želio dati i ovu novu monografiju, papinu i kardinala Stepinca, dakle bizički hodočasnik, tako da imate i tu novu povijest koja je sada zajedno s vama pošla u novo vrijeme. Bože mi napravi se nešto. Da. Eto. Tako, evo ja ste pozdravljam i želim obilje mira i blagoslova Božjega. Lijepo. Predsjedniče, da, za svetište. Toliko trajno sjećanje da je Hrvatski državni pogledati u listici. Ja vam se zahvaljujem i kad ćemo god staviti sveto otajstvo ovoj monstranci, spomenut ćemo se vas, vašeg zdravlja, vaše obitelji. Hvala vam, od srca zahvaljujem. Ovo je predivni dar svetice. Hvala vam lijepo, pogledajte. Divno. Dobro, A, poslupe. A je, da, to će postati. A to će biti u procesiji, stvarno trebati nositi. Ali neka bude. Je, može. Hvala vam lijepo od svega srca. Da, sam mogu se Dorina. pa za vas ostalo. Hvala lijepo. Za kapelane. Evo kapelani. Ovo je Šuredićeva freska, krunjena Marina, a ove dvije nisu završene, zapravo 3 na ovoj strani su trebali biti. Ove treba biti Golgota, to su bile Jerušićeve, 2 u Egipat i rođenje Krista. Tako da je to ostalo što je dovršeno, čekamo vrijeme kada se treba ovo je statusnoj obnovi i sve. Oltar je iz 1880. godina, dakle to je novi oltar, prije je bio drveni. I on se spominje požar u crkvi koji je uništio baš na Veliku Gospu 1880. sav inventar drveni, ali oltar glavni ostao pošteđen i kitanjem. To je oslikano vani u arkadama na prvoj slici Uslišanja, koji se smatra jednim od posebnih znakova. O kipi sam iz 15. stoljeća, dakle, 2 puta otkrivan, ponovno zakapan za vrijeme turskih ratova, kada je bio zagrebački biskup Martin Borković. Pa smo njemu podigli vani na trgu našem obnovljenom, ali lijepa čeri Jeruzalemska. I tada su to stavili na najljepši, da bi bili suđeni u crninom umjetnici 16. stoljeća. Tako da je Čestohovska crna, Altetnik, Monserrato, kod Barcelone, Einzeltel u Švicarskoj, dakle ima nekoliko tih posvetih. Bar za kameru, mi smo
smo se mi nadali da ćemo vidjeti prvi put uživo vidimo predsjednika. Da smo se vidli. Penzioneri podsjeda. Penzioneri podsjeda. Gospodine predsjedniče. Pravi naš pravi. Ja sam se koliko godina? Vidimo da smo. Gospodine predsjedniče, najljepše želje bile, hvala za vaš posjet. I vama I sve sve najbolje. Hvala lijepo. Doviđenja, živjeti. Vi ćete u našem srcu. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Hvala. Doviđenja. Svima nam.